O novom zakonu o strateškim investicijama, sanaciji bolnica u Hrvatskoj i aktualnostima u radu stranke na današnjoj konferenciji za novinare u Varaždinu govorio je predsjednik Hrvatskih laburista Stranke rada Dragutin Lesar. Na predstojeće lokalne izbore Hrvatski laburisti Stranka rada izaći će samostalno i pokušati izboriti se za vlast u 20 županija i 130 općina ili gradova u kojima imaju svoje ogranke. Ukupno će u izbornu bitku 2500 laburista, najavio je u Varaždinu predsjednik stranke Dragutin Lesar. Bili smo suočeni s pritiscima iz drugih stranaka, posebice SDP-a, dobivali prijetnje i nemoralne ponude, posebice u velikim hrvatskim gradovima poput Zagreba, Osijeka i Rijeke, kao i u ovom sjeverozapadnom dijelu Hrvatske, no odlučili smo samostalno krenuti u izbore, naglasio je Lesar. Oštro se obrušio na zakon o sanaciji bolnica. Aktualni ministar zdravlja grobar je hrvatskog zdravstvenog sustava i jedan od najlošijih ministara. Bio je oštar Lesar, ističući kako je još 1996. godine bio uveden model financiranja zdravstvenih ustanova, no niti jedna ga vlast nije htjela primijeniti. Kada se utvrdilo kako je dug bolnica 5 milijardi kuna, primijenjen je zakon prema kojem odgovara za dug vlasnik, odnosno županija. Odricanjem svojih prava nad vlasništvom koje je potvrđeno i na sjeveru Hrvatske na sjednicama županijskih skupština, župani su dokazali kako provode dodvorničku politiku i poštuju partijske naredbe. Skupštinari su bili dovedeni pred gotov čin, pogriješili su župani, što naprosto nisu uložili dovoljno snage, pokazali dovoljno hrabrosti da unutar onih koji o tome odlučuju, a to je vladajuća koalicija, ovaj sramotni način pokušaja saniranja zdravstvenih ustanova riješe na način gdje je on nastao, a država je stvorila ovakav manjkav sustav financiranja i sada uzimanjem vlasničkih, odnosno upravljačkih prava, zapravo će doći do toga da će ministar zdravstva odlučivati koja bolnica će imati koji odjel, djelatnost, polikliniku, specijalnost i vidjet ćete što će se događati s bolnicama na ovom području. Veliki dio toga i tih usluga bit će prebačen u Zagreb. Prijedlog nacrta zakona o strateškim investicijama Lesar je nazvao opasnijim od zakona o privatizaciji, prozvavši vladu i resorno ministarstvo kako nemaju popis državne imovine. On u sebi krije ogromne opasnosti jer daje ovlast vladi, dakle 20-ak ljudi, da mogu odlučivati i privatizirati, prodati neposrednom pogodbom svaki dio, svaki teritorij Republike Hrvatske, šume, poljoprivredno zemljište, vodno dobro, javne ceste u tobože interesu investiranja. Plan investicijskih projekata koji bi pratio ovaj zakon ne postoji. Oni idu prvo sa zakonom, a onda će možda nekad napraviti nekakav formalni plan. Ali nisu odgovorili na suštinsko pitanje. Koliko je praznih, polupraznih poduzetničkih zona u Hrvatskoj koje nisu iskorištene? Koliko je vojnih objekata, poligona koje nisu stavljene u funkcije? Koliko propalih tvornica u državnom vlasništvu na 100.000 hektara građevinskog zemljišta imamo i tamo nema nikakvih investicija. Sad najedanput bi investirali svi u šume, šumarke, livade i nacionalne parkove. Oprostite, nova točka korupcijskog rizika ogromna. Ja otvoreno velim, ne vjerujem ministru Vrdoljaku da i on može biti imun od ovakve točke korupcijskog rizika. Nije me uvjerio i ne djeluje mi i vjerodostojno kad tumači ovakav zakon. Kandidat laburista za varaždinskog župana Siniša Miličić najavio je kako su kandidati laburista za lokalne dužnosnike spremni preuzeti funkcije zadobiju li povjerenje birača, ali ne da bi vladali, već kako bi pokušali stvoriti društvo što pravednijim.